Nije bio što je na
Nalazimo se u grudama stadion Elić Luke. Danas u nedjelju odigrana utakmica 15. kola druge lige Federacije Bosne i Hercegovine, skupina Jugu, kojoj je domaća momčad Gruda savladala prvenstvenog lidera sastav Tomislava iz Tomislavgrada rezultatom 2-0. Sa nama u društvu gospodin Mate Bandić, trener HNK Tomislav, pa evo može kratko osvrnuti na utakmicu. A dobro, prvo čestito Grudova, Čerina je zaslužena pobjeda. Bila jedna tvrda, teška utakmica, čvrsta, u kojoj smo mi mogli dati gol prije njih, a onda je utakmica vjerojatno otišla u drugom smjeru, ali nismo, oni su dali gol početkom drugog poluvremena. Mi smo ostali bez dva igrača, manje, primili gol u 90. minuti, drugi, mislim, kad sve spoji zaslužena pobjeda Gruda, ja im čestitam. Da, vidjela se i želja kod vaših igrača i sa dva igrača manje, oni su pokušavali u napadačkom dijelu nešto napraviti, eventualno izjednačiti, uzeti taj jedan bol. Dobro, želja je sigurno postojala, ja momci nemam što prigovoriti, momci dali koliko su mogli. U ovom trenutku neću komentirati suđenje, neću se vraćati na to, iako je bilo problematična situacija, ali htjeli su, Grude su također htjeli, ja im kažem čestita, zaslužno, mi smo htjeli, nismo uspjeli i to je to. Dobro, evo. Za nas je ovih prvih 15 prvenstvenih kola, prva polusezona, nakon koje je Tomislav ostao vodeća momčad s 31 bodom. Što u cjelini sada možete reći na tu polusezonu, kako ste zadovoljni, kako ste je vidjeli? Pa dobro, u cjelini ja sam zadovoljan sa rezultatom. Naš je cilj bio prije početka sezone biti među prve 3-4 ekipe, znači taj smo cilj ostvarili. S tim da ova liga ujednačena liga. Tu imamo 5-6 ekipa koje mogu pretendirati na prvo mjesto i mi, i Igman, i Turbina, Brotnjo, tu je Troglav i Posušje. Kakav je raspored Tomislava u nastavku prvenstva i što očekujete zadržati čelnu poziciju, ići u viši rang natjecanja, ima li Tomislav tu ambiciju? A dobro, ja sam neki dan rekao sam da cilj Tomislava nije bio prije početka sezone prva liga, ali sad je sigurno od tog rezultata uprava, na njima je da sjednu i se dogovore šta je cilj i koje su ambicije kluba. Ovo bi trebalo sigurno, ako su ambicije prva liga, par igrača, 3-4 igrača, sigurno bi nam trebala. A ako ne, onda ćemo nastaviti to isto ovim ritmom. Mada. Ništa, mi vam svakako želimo sve najbolje, pa bila to ova liga ili viši rang natjecanja. Sigurno ova momčad zaslužuje, što bi se rekao, još malo da se tu uloži, da se poslože određene stvari, da se ide u taj viši rang. Ali... Da, moram napomenuti da su ovo svi momci iz Tomislavgrada, iz pogona HNK Tomislava, znači nama bi za iskorak trebalo 3-4 igrača kvalitetni sa strane i to bi bilo to. Da, što bi bila nadogradnja svega onoga što se zadnjih godina događala, jer evo, mi bolji poznavatelji nogometa znamo da je danas što u Premier ligi BiH, što u Hrvatskoj, prvoj nogometnoj ligi, desetak igrača ponikli u vašem klubu. Je, omladinska škola radi kvalitetno, dobro i kažem, svi igrači koji igraju u prvoj ekipi Tomislava su naši igrači iz naše škole i nogometa, ali za nešto više kažem, treba ipak par kvalitetnih igrača i to bi bilo to. Hvala, hvala još jednom.